Na nedavno održanom sajmu Nautika u Zagrebu, jedan od najatraktivnijih i najposjećenijih izložbenih prostora bio je onaj tvrtke Franka Marin, uvoznika i distributera svjetski poznatih proizvođača brodova, brodskih motora i nautičke opreme. Ova je tvrtka osnovana 1995. godine s vizijom da tržištu predstavi plovila kreirana i izgrađena prema najvišim svjetskim standardima, te klijentima pravovremeno osigura svu potrebnu podršku, tehničke savjete servisima i vlasnicima plovila i motora, ali i dobavu svih potrebnih dijelova i opreme u najkraćem roku. Također, organiziranjem brojnih seminara za ovlaštene servisne partnere dokazuje svoj poslovni pristup i ostvaruje cilj edukacijom o najnovijim nautičkim dostignućima podizati uslugu održavanja na najvišu razinu. Bilo da se radi o entuzijastima i zaljubljenicima u more i brodove ili o profesionalnim pomorcima s iskustvom, ovdje uvijek i iznova ističu kako im je zadovoljstvo klijenata najvažnije, a sve navedeno dokazuju i nagrade Customer Satisfaction Index za 2022. i 2023. godinu. Svojim prodajnim programom tvrtka Franka Marin zastupa brojne brendove od kojih izdvajamo Bayliner, najveći svjetski proizvođač brodova za rekreaciju, koji je s više od 400 distributera prisutan na tržištima 60 država diljem svijeta. Mercury, brend čiji su motori sinonim kvalitete, učinkovitosti, inovacija i pouzdanosti i postavljaju proizvodno-tehnološke standarde tijekom više od 80 godina poslovanja. Quicksilver, plovila kreirana sinergijom znanja iskusnih dizajnera i inženjera brodogradnje Brunswick grupacije. Valiant Med, talijanski brend koji predstavlja gumenjake s plastičnim dnom dužine iznad 4 metra namijenjene sportskoj i poluprofesionalnoj uporabi. Te Marin, lagana aluminijska plovila vrhunske kvalitete. Istaknimo i kako je dinamični tim tvrtke Franka Marin odnedavno partner još jednog proizvođača koji svojom kvalitetom i ponudom bez iznimke oduševljava, američkog brenda pod nazivom Regal Boats. Za kraj možemo samo zaključiti kako smjernice poslovanja tvrtke Franka Marin predstavljaju uspješnu kombinaciju i potpunost ponude proizvoda i usluga. Sve navedeno potvrdilo je i sudjelovanje na ovogodišnjem sajmu Nautika. Slogan "Vaš pouzdan partner" zapravo govori više od 1000 riječi.